14. januar. Prozor srca. Promotrite pomno onoga koji je od grešnika podnio takvo protivljenje protiv samoga sebe, da ne sustanete i ne klonete duhom. Hebrejima 12.3. Jedna od najizuzetnijih sposobnosti ljudskog uma je ta što može da usmjeri svoju pažnju na ono što odabere. Možemo zastati i poručiti svom umu: razmišljaj o ovome, a ne o tome. Možemo usmjeriti svoju pažnju na ideju ili sliku ili problem ili nadu. To je nevjerovatna moć. Sumnjam da i životinje imaju. One vjerovatno ne razmišljaju, već njima upravljaju nagoni i instinkti. Da li ste zapostavili ovo odlično oružje u svom arsenalu oružja za borbu protiv grijeha? Biblija nas uvijek i iznova poziva da koristimo ovaj nevjerovatni dar. Hajde da uzmemo ovaj dar sa police, da obrišemo prašinu s njega i da ga počnemo upotrebljavati. Na primjer, Pavao kaže u Rimljanima 8 od 5 do 6: oni koji žive po tijelu teže za tjelesnim stvarima, dok oni koji žive po duhu teže za onim što je duhovno. Težnja tijela jest smrt, a težnja duha život i mir. Ovo je zapanjujuće. Ono na što usmjerite svoj odlučuje radi li se o životu ili smrti. Mnogi od nas su postali previše pasivni u svojoj težnji za promjenom, cjelovitošću i mirom. Imam osjećaj da smo u ovom našem psihoterapijskom dobu upali u pasivni mentalni sklop gdje samo razgovaramo o našim problemima ili se bavimo njima, ili otkrivamo korijene disfunkcionalnog stanja porodice iz koje potičemo. Međutim, u Novom Zavjetu vidim mnogo agresivniji pristup za promjenu. Naime, radi se o usmjeravanju svog uma. Svraćajte misao na ono što je gore, ne na ono što je na zemlji. Kološanima 3.2. Našim emocijama u velikoj mjeri upravlja ono o čemu razmišljamo, to jest ono na čemu nam se zadržavaju misli. Na primjer, Isus nam je rekao da nadvladamo osjećaj tjeskobe onim o čemu razmišljamo. Promotrite gavrane, promotrite ljiljane. Luka 12, 24 i 27. Je prozor srca. Ako mu dopustimo da stalno boravi u mraku, srce će osjećati tamu. Ali ako otvorimo prozor našeg uma svjetlu, srce će osjećati svjetlost. Iznad svega, ova velika sposobnost našeg uma da se fokusira i razmatra namijenjena je promatranju Isusa. Hebrejima 12.3. Zato, hajde da učinimo ovo. Promotrite pomno onoga koji je od grešnika podnio takvo protivljenje protiv samoga sebe, da ne sustanete i ne klonete duhom.